Čuli ste za hakere? Tko nije? Živimo u svijetu računala, a hakeri sa sobom nose neki pomalo romantični prizvuk pirata suvremenog doba koji plove kibernetičkim oceanom. Ali stvari nisu toliko jednostavne. Hakeri nisu tek razbijači sigurnosnih kodova. Prije bismo mogli reći da je riječ o ideologiji, možda i o sportu, sasvim sigurno vještini i bez svake sumnje o kompjuterskoj znanosti. Hakerstvo sa sobom nosi miris izazova i zabave. U izvornom smislu riječ hak bismo slobodno mogli prevesti kao zez. Slobodarski hakerski duh uvijek pomalo na granici zakona inspirirao i sociologije i pravnike i postavio protutežu korporativnoj rigidnosti usmjerenju na stjecanje monopola i kontrole. Da ne spominjemo da danas svi na stolovima imamo osobna računala upravo zahvaljujući nekim hakerima iz 70-ih koji su ih zamislili i konstruirali u svojoj garaži. Iz zabave i kako bi isprobali nešto što nikad nitko prije njih nije. Tako da mi se čini da su hakeri poput nas na rubu znanosti. Dobro večer. Marcel Mars jedan je od voditelja multimedijalnog instituta MAMA. Alan Pavičić, njegove kolega s hakerskog okupljanja zvanog Razmjena vještina, o čemu je već bilo riječi u emisiji o geekovima pre nekoliko mjeseci. Ali danas se bavimo sasvim drugom temom, pa moramo prvo raščistiti nekakve pojmova, ima ih cijela gomila. Što je to uopće hak? Što je to haker? Što hakeri nisu? Što jesu? Pa ovako, riječ haker, odnosno, datira iz negdje iz 50. godina, gdje se na MIT-u, to je Massachusetts Institute of Technology, to je jedno veliko američko sveučilište, gdje su oni prvo tu riječ koristili kao za nekakvo inovativno rješenje, nekom inovativni pristup problemu, inovativno rješenje problema ili za nekakvi način za zaobići problem. No kako je u 50. godinama, baš kada je su ta riječ recimo postala popularna po njihovim laboratorijima, kako se u to doba tamo nastavio jedan vrlo važan, kasnije će biti kultni institut za umjetnu inteligenciju na MIT-u, tada su oni počeli tu riječ uglavnom primjenjivati za probleme koji su nastajali unutar samih računalskih problema. I tako se dogodilo da smo jednostavno, ta riječ je na neki način postala pomalo vezana za računarstvo, iako originalno ona mogla biti bilo kakav inovativno rješenje. Kako je MIT nije samo sa nekako sa tehnički, nego je i kulturološki općenito jako doprinuo toj računalnoj zajednici, računalnoj sredini. Nakon toga je taj termin hacker je postao zapravo široko popularan, svjetsko popularan. Ono koga danas zapravo smatramo hakerom je neko ko zapravo ima, ko vlada, nekako ima veliko umijeće ili pravljenja ili modificiranja softvera ili hardvera. I na takav način koji je u stanju napraviti nekakav drugačiji, inovativni, zanimljiv software, odnosno hardware. Spominjali ste da je na samoj Wikipediji, zapravo da. Nije baš potpuno jasno što bi zapravo haker trebao biti. Pa točno, to je čak je zanimljiva stvar je da čak na Wikipediji se nalazi ta kontroverzija, hacker definition kontroverzi, jer se zapravo vrlo često, najvjerovatnije ipak to možemo pripisati nekakoj industriji zabave, Hollywoodu, kome već, se hakerom vrlo često smatra nekome ko se radi nekakve ilegalne djelatnosti vezane, uvolno, krakira software, ulazi u tuđe računalne sustave, radi bilo šta ilegalno. Ta riječ je zapravo vrlo... Takvi ljudi, svoj naziv, oni se zovu krekeri. I, ali je Hollywood, ja bih rekao najvjerojatnije, Hollywood to preuzeo jer je takva nekakva destruktivna, negativna. Boja je malo zanimljivija nego ova kreativna, lijepa stvar. I ja bih rekao potpuna emancipacija, krajna emancipacija riječi haker, u smislu kojim danas poznajemo, dakle afirmativno, dolazi sa SM velikog lispera Paul Grahama, Hackers and Painters, i on zapravo hakerima približava ih, neko ih opisao na način sličan umjetnicima, slikarima, i zapravo ih prilično udaljava od ove puke inženjerske i tehničke struke i daje jedan novu boju, tu boju, recimo, bližu umjetnosti. Znači, oni negativci se zovu krekeri, jel? Krekeri, tako je. To je važno razlikovati. Međutim, to je ovak bila definicija iz kompjuterskog svijeta. Vaša definicija hakera često puta vrlo šira. Vodi nas u vrijeme prije kompjutera. Pa da, u stvari,
mislim da je možda, danas svi znamo da su nule jedinice te na koji način mi komuniciramo sa računalima. Znači da instrukcije kako ih računalo prima su uvijek u nulama jedinicama. Da bi mi mogli komunicirati, da bi mogli razvijati sve što smo do danas razvili, morali smo na neki način apstrahirati te stvari, prevoditi ih na neki jezik koji je sve više i više razumljiv ljudima. I to je u stvari način na koji hakeri komuniciraju. Znači da nešto što je vrlo suptilno, vrlo daleko u stvari u smjeru nekog kompjuterskog hardvera, da ga približavaju jedni drugima, da s njima mogu komunicirati, da se mogu razvijati u tom smjeru. Tako da možemo reći da je to apstrakcija, znači da je apstrahiranje, da je dovođenje u odnos nečega što do tad nije bilo moguće dovesti. Vjerojatno bi najbolji primjer bio novac, u kojem ovdje imamo neku hrpu ugljena, s druge strane imamo sladoled, pa kako dovesti dve stvari u vezu, koja više vredi. Ali primijetio sam da pod hakerima vrlo često smatrate ljude koji općenito uspiju nekog zavarati, zeznuti, primjerice Orson Welles je osoba koju ste... Pa da, ja mislim da u stvari to nazivanje hakera drugih ljudi koji ne hakiraju, prije svega dolazi od hakera, upravo zbog tih apstrahiranja, pa onda u stvari hakeri vide što mi to radimo, pa to rade i neki drugi ljudi i onda im na neki način pokušavaju objasniti, aha, vi radite istu stvar. Vjerojatno je jedan od najboljih primjera toga Orson Welles, koji je shakirao stvarnost u tom smislu. On je napravio sa radio emisijom Rat svjetova, on je nekakvu medijsku, nešto što su to doba ljudi maksimalno vjerovali. Znači, napravio je radio emisiju koja je bila fikcija u vrijeme kad su svi mislili da radio prenosi samo i isključivo stvarnost, i u tom smislu je zaveo ljude, napravio nekakav zez i tu je negdje krenula cijela priča i oko svještavanja, oko medija. A možda najveća stvar u njegovom heku je da u času kad smo spoznali da mediji mogu vrlo vjerodostojno prikazati stvarnost, u tom času smo u stvari dobili i priliku da počnemo sumnjati u stvarnost, zbog toga što ona onda i izmijenjena može biti jako dobro prikazana u medijima, i od tad pa nadalje u stvari se moramo služiti apstrakcijama, sumnjom i svim ostalim stvarima, moramo hakirati da bi se snalazili u tom vrlo kompleksnom sistemu. Haker će znači prepoznati hakera i osobama koje se uopće ne bave računalima. Naravno, haker koji... Makar se te osobe neću u tome prepoznati. Vrtlar haker je vjerojatno jedan od ono najzanimljivijih što to može likova za hakere. Pa to bi bio vrtlar koji rastura, ne znam, koji spaja biljke na drugačiji način nego što to drugi ljudi rade, koji razumije kako se to može napraviti, ili koji u krajnjem slučaju iz neke svoje ljenosti ili bilo čeg drugog će spojiti neke dvije biljke da bi dobio nešto što je njemu u tom času potrebno, ili da bi dobio nekakav plod koji on je zamislio da bi trebao dobiti. Svaki pojam koji se pojavi nakon 20, 10 ili u zadnje vrijeme svega par mjeseci nađe se vrlo brzo na stranicama časopisa kroz reklame, počne se eksploatirati kao bilo kakva sirovina. Dakle, drugim riječima možemo pričati o biznisu. Na koji način i kako su hakere danas prepoznali, iskoristili ili upotrijebili u takve poslovno-marketinške svrhe? Čuli smo da je Hollywood si već dao truda do te mjere da čak i sam pojam na neki način definira u svijesti ljudi drugačijim nego što ono stvari je. Pa da, to je poznata priča još u stvari vjerojatno negdje iz, pardon, 60-ih, sa kontrakulturom, koja je na vrlo progresivan način se bavila sa stvarima, koji nalazili su nove organizacijske modele. U hakerskoj zajednici se recimo pojavili novi organizacijski modeli u kojem se ljudi povezuju puno više dijele i dobiju više sa nekom kooperacijom nego kompeticijom. Pa recimo današnje velike kompanije su uvidjele to, vidjele su da se na taj način mogu boriti protiv Microsofta, i oni vrlo brzo asimiliraju taj organizacijski produkcijski model, u njemu pronalaze neko svoje mjesto kako će se boriti protiv nekog drugog, i u tom smislu nešto što je bilo subverzivno, nešto što je bilo debelo drugačije od, ne znam, klasičnog kapitalističkog ustroja tog časa, postaje upravo dio tog istog kapitalističkog sistema, i onda ono što se u stvari događa da hakeri idu dalje, da će proizvesti nešto drugo i da ćemo vidjeti u nekoj novoj iteraciji. Ja sam mislio da ono što se događa da hakeri plaću.
Pa ne, hakeri dalje hakiraju. Mislim da, s druge strane, hakeri vjerojatno imaju neki tip komocije i svega toga. Mm-hmm. Znači, u softverskoj industriji, umjesto da nosiš samo odijelo i cipele na žnjirance, mm-hmm. u jednom času možeš doći bilo mm-hmm. kad u svoju firmu, možeš imati dugu kosu, bradu, ne prace ili ne znam šta, i u stvari da... A to nam da je svima cilj. Da, to je svima nekakav tip komocije. I onda se gubi i nekako razlika između toga što je posao, a što je strast i hobi, a to svaki haker želi, znači živjeti svoj hobi. Svi smo zadnjih 4-5 godina osjetili kako telefonske račune mogu boljeti. Evo jedne uzbudljive priče o onima koje telefoniranje nije koštalo ništa, barem u početku. Giuliano Marinković. Kontekst potrošačke tehnike pretpostavlja da potrošač zapravo ne želi znati što se krije u tehnološkom uređaju. I proizvođači tehnologije rade uređaje tako da potrošači ne moraju znati, rade tako da ne žele da potrošači znaju, a i u posljednje vrijeme rade tako da potrošači ne smiju znati što se krije u uređaju. Dakle, uređaj je nekakva crna kutija. Međutim, za određenu skupinu tehnoloških zanesenjaka, to jest hakera, crna kutija predstavlja izazov. Ona je enigma koja se nastoji obuhvatiti, shvatiti i potpuno razotkriti. U konačnoj spoznaji cilj je promijeniti funkciju uređaja i natjerati ga da obavlja samo željene operacije. Hakerska praksa ima svoje predčasnike, svoje djedove u takozvanim freakerima ili telefon freaking pokretu koji je nastao krajem 60-ih godina i koji je zapravo odvijao se prije računala. Riječ freak u stvari predstavlja kraticu od riječi telefonski haker i freak. Prva hakiranja započela su upravo unutar tadašnjih telefonskih mreža. Dok je studirao elektrotehniku, John Draper je naletio na taj tajni svijet. Sve je započelo telefonskim pozivom osobe koja se zove Danny. Danny je obećao da će mu otkriti tajne novog ludila koje se širilo, telefonskog freakinga. He started to explain to me about phone freaks. I said, "What's a phone freak?" Počeo mi objašnjavati tko je to telefonski freak, a ja sam ga pitao što je to uopće. On mi je objasnio da se oni igraju telefonima kako bi shvatili sustav. Pitao sam ga mogu li besplatno zvati. Pozvao me da svratim k njemu i njegovim prijateljima, jer me oni žele upoznati. U vrijeme kad su međugradski pozivi bili luksus, telefonski frikovi pronašli su način da ih ostvaruju besplatno. Telefonske su mreže kontrolirali tonovi. Ako ste imali pravu opremu koja je proizvodila tonove, bilo je lako simulirati sustav. Oprema je dolazila u obliku besplatnog poklona u kutiji žitnih pahuljica, koja se zvala Captain Crunch. John Draper će zbog te dosjetke dobiti upravo taj nadimak. Oprema nam je bila ova stvarčica, zviždaljka Captain Crunch. Ako ste zalijepili ovu rupu ovdje. To je 2600 Hz. Ako ste zazviždali u telefon, čuli ste zvuk pištanja i to je bio znak s druge strane koji vam govori da možete nazvati. No međutim, kada bi Joan Gracia digao slušalicu, zazviždan 2600 Hz, centrala bi njemu dopustila da zapravo pređe u operatorski mod. Polazeći od te spoznaje, John Draper je krenuo eksperimentirati sa telefonskom mrežom. Naoružani zviždaljkom Captain Crunch, telefonski prikovi mogli su zaposjesti telefonske linije bilo kada i bilo gdje. Nekada bismo otišli u zračnu luku te zviždali prolazeći pokraj reda telefonskih govornica. Prekinuli bismo im sve pozive. Naoružan ultimativno moći da može besplatno nazvati bilo koji broj u svijetu, Draper je odlučio nazvati papu u Vatikanu. Pronašao sam broj Vatikana, nazvali smo i zatražili papu. Rekli su nam da papa trenutno nije dostupan. Bilo je 4 sata ujutro. Ako ste imali savršeni sluh kao slijepi telefonski frik Joan Gracia, onda ste se kroz mrežu mogli probiti i fučkanjem. Sa svoga telefona nazvao je grad u Illinoisu, odakle opet preusmjerava poziv na svoj drugi telefon. Telefonski poziv na udaljenosti od 1500 km ostvaruje se zviždanjem.
No, zlatno je pravilo glasilo da se nikada ne bavite telefonskim phishingom od kuće, jer bi vas u tome slučaju telefonska kompanija mogla locirati. Kada sam bio s Denijem, uskočili bismo u Volkswagenov kombi i potražili najmanje ruralno mjesto na karti. Dovezli bismo se do neke telefonske govornice i počeli hakirati. Kada su jednom otkrili zvukove koji kontroliraju pojedine prekidače, telefonski frikovi žicama su mogli putovati od jedne telefonske govornice do druge i od grada do grada. No potrebni su im bili bolji načini da pogode tonove. Ovdje je od koristi bila elektrotehnička stručnost Johna Drapera. Telefonski friking kretao se prema vodama visoke tehnologije i to pomoću naprave koja se zvala plava kutija. I on je, temeljeći na tom zvuku od 2600 Hz, razvio jedan uređaj koji je proizvodio i druge operaterske zvučne signale za mrežu. Tako je on mogao preusmjeravati pozive na najčudnije načine. On bi došao na telefonsku govornicu, pustio bi signal od 2600 Hz, ušao bi u operatorski mod i onda bi preusmjerio poziv iz Sjedinjenih Američkih Država preko Japana, preko Sovjetskog saveza, preko Njemačke, pa Velike Britanije i natrag u SAD na telefonsku govornicu koja je bila do njega. I on bi tako digao jednu slušalicu, uputio signal, digao drugu slušalicu na koju je uputio poziv i razgovarao bi sam sa sobom sa jednim velikim vremenskim dilemom koji je trebao da poruka proputuje zapravo čitavom zemaljskom kuglom. No, tajno je društvo bilo u porastu. Frikeri su počeli organizirati i svoje konvencije, na kojima se sudionici pojavljuju u maskama zbog zaštite identiteta. Članak Rona Rosenbauma o telefonskim frikovima objavljen je u listopadu 1971. godine u magazinu Esquire. Otišao sam u knjižnicu i pročitao članak. Nisam mogao vjerovati. U tome sam trenu shvatio da je telefonskom frikingu odzvonilo. Svi smo se skupili na jednoj od posljednjih konferencijskih veza. Rekao sam im da su zarivali stvar, da nisu smjeli razgovarati s tim tipom i dati mu sve te informacije. Vlasti su se na njih obrušile žestoko. Zbog posjedovanja plave kutije mogli ste završiti u zatvoru na 2 godine. U jednom sam je nesretnom trenutku imao u sebe. Izašao sam iz auta i sa svake su me strane opkolili automobili. Zgrabili su me agenti FBI-a. Protiv kaptena Crancha podnesena je savezna optužnica zbog telefonske prijevare. U zatvoru je proveo ukupno 4 mjeseca. Ono što nas uči čitava povijest o telefon freakingu, ako pogledamo na današnje doba, je to da trebamo kritički pristupiti telekomunikacijskim mrežama i uređajima prema kojima se odnosimo kao potrošači. Freaking je započeo kao razigrano istraživanje telefonske mreže. No sve će se promijeniti izumom osobnog računala, a tada će se pojaviti neki novi klinci i neka nova imena. Na scenu će stupiti hakeri za računala. I što nas može, dakle, u kontekstu naše večerašnje hakerske priče podučiti telefon freaking? Pa, mene svakako to da ne postoji znanje koje možemo zaštititi da ga ljudi neće nikada otkriti. Znači, možemo ga zaštititi na neko vrijeme, možemo se potruditi jako, jako, ali ljudi će doći do njega. Ljudi su radoznali, ljudi žele saznati što se krije iza neke tehnologije, što se krije iza sljedećeg brda, čega god. I to ono što su u stvari pokazali telefon frikeri. Mislim da najčešće kad se zaštićuje znanje, da to najčešće rade korporacije, zbog toga da bi ostvarili neki profit. A s druge strane, akademija, institucije bliske državi to pokušavaju zbog toga što bi na neko vrijeme to trebalo za sigurnost, za vojsku i slične stvari. Međutim, postoji nekakva treća kategorija u tom polju znanja. Znači, osim korporacija, države, akademije, postoje još i hakeri koji nisu u tom smislu, nisu vođeni profitom, ne moraju raditi stvari da bi profitirali, ne moraju nužno čak ni služiti nekom višem cilju znanosti ili bilo čeg drugog. Oni to jednostavno rade iz čiste strasti, iz čistog gušta na neki način i u tom smislu uspijevaju otkriti stvari koje opet ne mogu oni
baš zato što su fokusirani na jedan određen način što bi trebali napraviti. Tako da... A često upadnu i u nevolju, mislim, protiv 10-20 godina. Nije se jedan put dogodilo da nekom prijeti izručenje, da neko ušao u Pentagon, FBI, CIA i slično. Pa ali... da, zato što ti sistemi znanja stvaraju nekakve odnose moći, stvaraju nekakve ekskluzivne pristupe i onda oni koji pristupe tom znanju... Jedan trenutak se ti dečki bezazleno igraju, druge sekunde su im agenti na vratima, zvonem, to po prilici poprilično neugodno izađenje, kao što smo vidjeli od jednog, na jednom primjeru ovog jednog civila čistog, koji nikad vjerojatno nije imao apsolutno nikakve veze sa bilo kakvom vrstom kriminala. A što se tiče, inače, jedno zanimljivo pitanje, malo prije se spomenuli ova područja razno akademske zajednice, unutar kompjuterske znanosti također možemo nekako trasirati pejzaž kroz nekakva područja gdje i hakeri imaju svoje mjesto. Koja bi to recimo bila nekakva odnos između tih dakle, akademskih pristupa kompjuterske znanosti, poslovnih, hakerskih, gdje se oni dotiču, gdje se razlikuju, čime se tko bavi? Pa, znači, korporacije prije svega traže profit, traže informaciju s kojom će moći, koju će moći naplatiti na tržištu. Akademija se bavi najčešće vrlo kompleksnim problemima, znači vrlo jakim temeljima, znači unutar kojih se to događa. Hakeri vrlo često da bi neku svoju ljenost i razigranost riješili, oni rješavaju probleme na nekoj manjoj skali, ali ne nužno na način da ne nalaze rješenja i za veliku skalu. Danas sam dobio mail od Dobrice sa razmjene vještina koji recimo zbog toga što je neka korporacija zatvorila modem, treba ga na vrlo određen način raditi i potrošiti puno vremena. On je skakirao protokol kojim se to radi, iako on nije bio otvoren od strane tih proizvođača, da bi mogao 1000 modema updateati i konfigurirati, jer mu se jednostavno nije dalo raditi to na onaj način na koji je to korporacija napravila. Znači, on je ušao u neki sistem, riješio ga na svoj način i riješio sebi gomilu posla, zato što je to jednostavno bio zadatak ispred njega i on ga je vrlo, vrlo brzo riješio. I to je otprilike kako se hakeri bave sa hakiranjem. Znači, začeše ih i oni se posvrbe. Jel to znači da je Dobrica sad postao kriminalac? Po nekoj vrlo restriktivnoj interpretaciji... Koja je obično ona koja piše u zakonu. Pa ne, ja mislim da najčešće kriminalci postanu oni koji ili stvarno naprave neku štetu ili postanu dovoljno moćni ili dovoljno bogati da ih neko drugi koji ima dovoljno novaca odluči tužiti zbog toga što misli da ga može naplatiti. Tako da u tom smislu pravo je postalo bar u polju digitalnog i intelektualnog vlasništva mjesto na kojem se odluči da će se ići u borbu s obzirom na to koliko se može dobiti, koliko se može dobiti novaca, a ako rizik nije prevelik. Tako da sudski procesi koji se tu vode... siguran znači. Dobrice na sigurnom po tom pitanju. Nadam se da ga nisam odao. Dobro. Sad smo vidjeli jednu poprilično zanimljivu, ali i ne baš jako korisnu stvar kao što je telefon freaking. Međutim, postoji primjeri... Uvjetno, može biti korisno. Uvjetno rečeno, da. Postoji li neki primjeri koji bi nam pokazali kako su hakeri zapravo jako važni? Kako su oni utjecali na naš život na neki način koji uopće nismo svjesni? Pa, naravno, da im je kompletna, onaj dio kompjuterske revolucije kojega su zapravo svi ljudi svjesni, koji su ljudi ono računalo koje je došlo u svaki dom, je zapravo posljedica prije svega hakerskog utjecaja na računala. Ono, kako su kompjuteri postali prije hakerske intervencije, to su bili ono veliko željezo, IBM-ovi, mainframe-ovi i to. I u principu su oni bili jako daleko od stvarnog svijeta, od običnih ljudi, recimo to tako. I zapravo je potpuno negdje u hakerskoj garaži, potpuno van tog nekakvog fokusa velike industrije ili akademije, su nekakvi hakeri među kojima je vjerojatno najponosniji i najbolji među njima i definitivno nama najdraži Steve Wozniak, zapravo su počeli konstruirati sporova mala osobna računala koja su u početku bila vrlo naivna, prvi model čak bio napravljen od drva, ne bili poslije nekog vremena zapravo od toga postavili vrlo, vrlo ozbiljna računala koja su bila dostupna svakom i financijski, koja su bila i naravno, koja su bila jako zanimljiva, koja su bila prilično moćna i na takav način zapravo je sva ova računalna revolucija koju mi imamo danas je zapravo posljedica hakera i hakerskog utjecaja, a ne toliko ovih korporativnog ili ne inicijalno korporativnog. Jesu li hakeri nekakvi hobisti?
Ili se ponekad može reći da su, da neki hakeri možda su profesionalci? Pa, definitivno su hakeri ljudi koji to rade iz ljubavi. Mm-hmm. Ali sad, da, im, profesionalaca ima. Zanimljivo je da jedan od vjerojatno širokim ljudima, ono, naokolo najpoznatiji programer ili čovjek koji se tiče kompjuterima, Bill Gates, mm-hmm. jer također ima svoje korijene vrlo hakerske, ali, naime, on je kao nekakav tinejdžer ili rani 20-godišnjak bio vrlo, vrlo radikalan haker po svemu kako se god može zamisliti hakera. Ali isto tako je on shvatio da bi hakiranje trebalo biti više samo od ljubavi ili zabave ili hobija. Te je njegovo pismo jednom velikom i prastarom hakerskom klubu, Homebrew Computer Clubu, gdje on napisao je pismo kojim se poziva da se ljudi prestanu naokolo dijeliti taj software besplatno, da prestanu dijeliti znanje besplatno, te da je bilo lijepo da ga se i naplaćuje. On je to napravio 76. A to je napravio kao reakciju na to što su njegovu implementaciju Altair Basica ljudi nekakvih 70 kopija izdijelili naokolo. I to je zapravo bio, s tim pismom je zapravo na neki način započeo tu ideju o, da su u hakerskom svijetu stvari mogu i naplaćivati, da nisu striktno i možda izgubio tu inicijalnu nevinost, inicijalno hobistički, sa njim 76. godine. Je li on i dalje onda bio pravi haker? Ili je sad već postao izdajica, otpadnik, ekskomunikacija? Ja ću, iako tu naravno će različiti haker reći različiti, ja vjerujem da on i tada bio pravi haker. Dobro, u samom slučaju riječ sloboda je uvijek lijepa, možete spajati s čim god želite, uvijek je zapravo dobra. Dobra je, recimo, čak i kad je spojena sa riječu software. Richard Stallman osnivač je pokreta za slobodni software. Svojim naporima da stvori operativni sustav GNU, stvorio je pravne, filozofske i tehnološke temelje pokreta. Bez njegova doprinosa Linux i otvoreni kodovi ne bi se razvili u oblike koje danas poznajemo. 1971. godine pridružio sam se laboratoriju za umjetnu inteligenciju pri MIT-u. Ušao sam u zajednicu hakera koja je bila u procvatu. Ti su ljudi voljeli programiranje, voljeli su istraživati što sve mogu napraviti s kompjuterima. Razvili su operativni sustav koji su u cijelosti osmislili sami. Ja sam postao član tima koji se bavio poboljšanjem sustava, njegovim obogaćivanjem. To mi je bio posao. Obožavao sam to. Svi smo to obožavali. Zbog toga smo taj posao i radili. Bio je odraz razigranoga duha koji karakterizira hakere. Hakeri su ljudi koji uživaju u razigranom znanju. Krajem 70-ih Richard Stallman bavio se informatičkim kodiranjem u laboratoriju za umjetnu inteligenciju instituta MIT. Richard je tijekom toga razdoblja imao niz negativnih iskustava, zbog kojih je zamrzio ideju komercijalnih softvera. Kada je god želio popraviti ili poboljšati neki programski kod, zamijetio bi da je zaključan. Tvrtka koja je posjedovala kod nije mu dopustila da radi bilo kakve modifikacije, iako bi to donijelo obostranu korist. 1984. godine Richard Stallman je dao otkaz u MIT-u. Počeo je raditi na razvoju novoga operativnog sustava, GNU. Potrebno je i objasniti da je ime GNU hakerska smicalica. Kratica znači GNU nije Unix. Razvijao sam sustav koji je sličan operativnom sustavu Unix, ali to zapravo nije. Bio je to novi operativni sustav koji smo morali stvoriti od nule, jer je Unix bio zaštićen vlasničkim pravima. Ključna stvar sustava GNU jest da je to slobodni softver. Slobode o kojima ja govorim odnose se na slobodu unošenja promjena. Govorimo o slobodi da distribuirate kopije, da dijelite program s drugim ljudima. Govorimo o slobodi objavljivanja i slobodi poboljšanja, kako bi drugi mogli izvući korist od toga. To su slobode koje razlikuju slobodni i neslobodni softver. To su slobode koje ljudima omogućavaju formiranje zajednice. Ako nemate sve te slobode, onda ste podijeljeni i pod nečijom kontrolom. Ovo je dosta značajni pojam u svijesti svakog hakera, slobodni softver. O čemu se to radi? Je li to stvar dobrote, altruizma, koristi, ideologije? Pa, kao što ćemo kasnije još malo više spominjati, ideologije definitivno jest, ali ta nekakva pojam da je slobodan softver nužno vezan za dobrotu, da su ljudi koji rade slobodan softver prije svega dobročinitelji, je po meni ipak malo kriv. Naime, tu je stvar, ja bih rekao, o nečemu malo drugačije. Stvar je u hakerskom svijetu je
reputacija, dakle ono, biti cijenjen od strane drugih hakera je iznimno važna roba, iznimno važan materijal i zapravo je u to nekakvom hakerskom sustavu vrijednosti dolazi na prvom mjestu, na mjestu koje je dosta iznad ovog klasičnih sustava vrijednosti, financija, novca, naravno nekako financijski namiren treba biti. I odatle dolazim, i odatle imamo zapravo tu nekakvu novu, novu robu, nešto čini novu vrijednost, a to je zapravo vrijednost ljudske taštine, nekako, neki način ljudske reputacije. Nazovimo to čast i slava. Načestimo to čast i slava, vrlo, da, točno. I to je zapravo glavno, to je ono, osnovna stvar koja je, ja bih rekao, pokretačka svakom hakeru. Ono, više, puno više nego čista materijalna dobit. Neko mi također spomenuo da, možda čak i neko vas dvojica, da hakere već danas smatraju i umjetnicima. To pak ima veze sa nekakvim pristupom hakerska rješenja, prije svega, koliko sam shvatio, teže da budu lijepa, prije svega, elegantna. Tako je, dakle, to je, on je malo prispomenuti esej o Paul Grahama, Hackers and Painters, on tu na neki način uspoređuje hakere upravo sa slikarima i tako je, tu se postoji još tu jedna stvar koja dolazi od žeđi sa znanjem, to je da se na tehnologiju ne gleda samo hladno, formalno, nego se tehnologiju počinje mjeriti kroz nekakav novi sustav, imamo novi sustav estetike i nakon toga počinjemo težiti za nešto što zovemo lijepa rješenja, imamo drugačija mjerila. I kasnije ćemo vidjeti da je hitanje za tim lijepim rješenjima koja su jednostavno nekim među programerskom populacijom više manje intuitivno jasno što je lijepo, što je ružno, a naravno postoji način kako se to mjeri, na neki način su ona prilično ono za čin ljudi, za ti ljudi teže, što ti hakeri teže, i na takav način mi zapravo dobivamo opet nekakav drugačiji sustav. U kojem postotku i kojom brzinom hakeri ili njihovi hakovi nalaze svoje mjesto u industriji? Pa, počelo je sve brže. Naime, u početku je to, moglo bi se smatrati, tipa ovo što je sad, u početku kad Stallman priča o svome nikad završenom, potpunom GNU operativnom sustavu, to se vjerojatno moglo izignorirati. Ali, kako je količina, kako je za početak računali znanja, ako računala su izrazito demokratična stvar. Dakle, bez obzira koliko ljudi bili siromašni, koliko je, nema nekakve potrebe za velikim financijskim, za velikim financijama da se može biti uspješan i vrlo, vrlo kvalitetan programer i haker. Tako da je taj hakerski pokret, ta nekakva priča oko, pogotovo oko slobodnog softvera, uhvatila strahoviti zamah, pogotovo što slobodni softver ne treba zaboraviti, ljudima dozvoljava, jako lako educiraju, jer je otvoreno koda, jer se može čitati, o tem ćemo kasnije pričati. Tako da je u nekom trenutku se jednostavno industrija našla zatečena, da više nije mogla ignorirati činjenicu da je na svijetu postoji vrlo, vrlo kvalitetni operativni sustav koji je potpuno slobodan, koji je potpuno otvoren, koji je, šta je, nije potpuno nevažno i potpuno besplatan, iako je to za hakere recimo manja važna stvar, te da na njem postoje obilje jako kvalitetnih alata koji omogućavaju rad, tako da je u početku se naravno industrija bila našla prilično, u početku industrija se nije mogla lako snaći s tim i zato je jednostavno taj novi sustav vrijednosti gdje je nekakav način status i reputacija je važnija od same novca, nije mogla se to, nije znala kako se s tim othrvat, ali sada se ipak industrija počinje lagano prilagođavati tome, ne bi li sad na kraju industrija počela imati svoje verzije slobodnog, odnosno otvorenog koda i na takav način ipak parirati. Pa to se već dotičemo priče i pitanja vezanog uz tog, može li se vlasništvo pripisati idejama? U biti se o tome radi. Pa da, znači slobodni softver kao, ili pokret slobodnog softvera je temeljen na dubokom uvjerenju Richarda Stallmana da se ideje ne mogu komodificirati, da se ne mogu pretvoriti u robu na tržištu. Znači one imaju neku vrijednost u smislu da ako ja znam prije nego neko drugi, ja ću to vjerojatno moći naplatiti. Ali da u samoj prirodi ideje, da je ona jednostavno drugačija od stola. Ja kad ju podijelim s nekim ja ju zadržavam i taj neko ju dalje može dijeliti. Tako da on je krenuo iz dubokog uvjerenja da se ideje ne mogu komodificirati i napravio možda najuspješniji pokret u tom smislu, društveni pokret koji je u jednom polju
dao jednake uvjete za sve. Znači on se pozabavio, avangardni pokreti su se vrlo često bavili u stvari pokušajem da se neki odnosi moći, da se znači izjednači, da ne postoji nekakva ekskluzivna klasa koja ima sve, koja ima bogatstvo, pristup i sve ostalo, da drugi jednostavno samo trče za njima. On se pobrinuo i oko toga da u ovom slučaju programeri, iako znaju više nego drugi, nisu ti koji su moćni od onih koji ga koriste. Tako da u stvari on je postavio temeljne slobode u smislu da korisnik može sve, da može koristiti za što god hoće, da može podijeliti sa friendovima, sa bilo kim, da ga može modificirati. Znači, on je postavio nekakav temelj i to je napravio na način da je posegnuo za konstitucijom tog pokreta u području koje je najdalje moguće od hakerskog. A to su advokati u odjelima. Znači, on je posegnuo za zakonskom regulativom koja je u stvari konstituirala tržište u tom smislu. Znači, zakonska regulativa omogućila da softver postane roba. A ono što je Stallman napravio je rekao, napravio je zakonski dokument koji unutar tog zakona kaže moj kod, znači ovo što ću ja napraviti, niko više neće moći pretvoriti u robu na tržištu. I to je otprilike ono o čemu priča sa slobodama i to je otprilike ono što GNU, General Public License, ili opća javna licenca kao nekakav pravni dokument omogućava i konstituira. I više od 20 godina je uspjela te temeljne slobode zadržati i ono što se danas događa, znači tek negdje 2005. 6. ili 7. Je industrija uspjela naći načine kako da pomalo krade od onoga što su hakeri napravili, ali ono što se danas recimo događa... Koji su to načini? Pa recimo, enkripcijom. Znači, pojavi se recimo Tivo Corporation koji napravi nekakav uređaj koji se pogoni slobodnim softverom, znači koji uzme sve to što su hakeri u ne znam koliko zadnjih 10 ili 20 godina napravili, naprave neka poboljšanja, čak ta poboljšanja daju nazad i kaže evo ovo su naše poboljšanja, ali taj uređaj može pogoniti samo softver koji je šifriran sa njihove strane. Znači, vi kad dobijete to, vi u stvari ne možete ni njihov softver zbog toga što je vezan uz taj hardver, niti njihov hardver ne možete dalje mijenjati. To je fenomenalno, ti dečki su hakirali hakere. Da, i oni su išli protiv nekakve kulture korištenja, protiv nekakve ideologije i ono što dalje hakerska zajednica radi je da smišlja novi pravni dokument kojim će u stvari reći da ono što ćemo mi u buduće raditi kao hakeri, korporacije poput Tiva, možemo ih nazvati nekakvih hakerima, neće moći shakirati, nego ćemo mi i dalje moći u stvari živjeti u svijetu u kojem ideje stvarno jesu drugačije od fizičkih objekata. Je li stvarno dao nekakve, nazovimo to, uvjete u tom svom drugim rečima, kad je on rekao ovo je dakle moja ideja koja pripada svima, da li je rekao, da li zadao nekakva pravila po kojima bi svi ti koji će to koristiti trebali koristiti, a da ne zloupotrebljavaju. Da, on je samo dao definiciju koja negdje ide s korisničke strane. Znači, svaki korisnik može koristiti za što god hoće bilo koji program. On ga može kopirati i distribuirati, jer kopija je uvijek ista u digitalnom i meni ostaje kad ju kopiram za nekog drugog. Uvjet oko toga da se može modificirati, to jest da svaki korisnik bi trebao moći dobiti kod kojim je napisan program, da bi ga mogao modificirati ako to zna ili da bi to mogao dati nekome tko to zna. I zadnji uvjet koji je u stvari politički ingeniozan detalj, taj je da onaj koji modificira kod koji je do tad bio slobodan, ga mora vratiti pod istim uvjetima svim ostalima. Znači, to su te definicije i prema tim definicijama je napisan pravni dokument koji je funkcionirao više od 25 godina i sad ga, pomalo modificiramo da bi sljedećih 25 godina ponovno uživali u benefitima koji takav tip slobode donosi, a ta sloboda je pokazala da se može biti inovativan, da se može jako dobro razvijati, da može imati jako moćne sustave, tako da u tom smislu teško da bi mogli reći da ovaj drugi sistem, znači zatvaranja, da je iznimno bolje rezultate. Dobro, navodno ne postoje zaštite koje se ne mogu razbiti. Između ostalog, već smo čuli, tako se stječe hakerska slava. Pa i prilozi u emisiji Na rubu znanosti. Mati Crnogača. Većina bi se mogla složiti i dati za pravo medijskim kompanijama u nastojanjima zaštite njihovih proizvoda u svrhu sprečavanja ilegalnog kopiranja i korištenja određenih sadržaja.
Međutim, sve češće se to pravo zloupotrebljava. Drugim riječima, problem nastaje onda kad vi, na primjer, u Americi legalno platite i kupite originalni DVD, a zbog postavljene zaštite ne možete ga gledati u Hrvatskoj. DVD zaštita zapravo omogućava medijskim kompanijama da kontroliraju način na koji se njihovi filmovi distribuiraju. Nažalost, cijeli princip je napravljen tako da medijske kompanije zapravo dijele jedan dio ključa koji je sam zaštita drugim kompanijama koje onda proizvode ili uređaje tipa DVD playere ili softver koji omogućava da zapravo gledamo filmove na računalima. S druge strane, postoje ljudi koji bi željeli nešto napraviti sa filmom koji su zapravo kupili i DVD John, kako ga popularno zovemo, je bio jedan od tih ljudi koji je jednostavno htio imati svoj film na svojem disku, te je zbog toga iskoristio jedan od playera na računalu da bi mogao snimiti film na svoj disk. To se naravno nije svidjelo industriji i oni su ga tužili, međutim ono što je zanimljivo da je tim svojim postupkom, on je u tom trenutku bio maloljetan, pa kao takav ga je onda nekoliko puta ulazio i izlazio za suda, navlačili su ga tamo i 2004. su napokon odustali, ali u trenutku kad je on napravio prvu probijanje te zaštite, zapravo je pokrenuo jednu lavinu. U tom prvom krugu razbijanja zaštite bile su još dvije osobe koje su odlučile ostati anonimne. Johnovo iskustvo zapravo pokazuje da je to bila mudra odluka, jer bi inače vjerojatno njih natezali po sudu. Međutim, kasnije su se pridružili razni drugi ljudi, uključujući stručnjaci za sigurnost, matematičari i umjetnici. Zakon na kojeg su se pozivale medijske kompanije zvao se Digital Millennium Copyright, a odnosio se isključivo na mogućnost razbijanja zaštite na računalu. Sad dolazi dokaz kako ljudska mašta nema granica. I onda su se ljudi naravno dosjetili da bi mogli taj isti kod, ako je napisan dovoljno malo, recimo staviti na majice. Tako su ljudi recimo nosili majice na kojima je pisalo ja sam zapravo zabranjen. Radili su čak i haiku pjesme koje bi objašnjavale kako zapravo se radi ta DVD enkripcija i na taj način su zapravo proširili znanje o tome toliko da je bilo nemoguće zaustaviti tu lavinu. Nakon toga je zapravo je krenulo jedno osipanje samog koncepta DVD zaštite, jer su se počeli pojavljivati i drugi uređaji koji zapravo koriste iste mogućnosti za obične primjene kod kuće. Naprimjer, mi možemo željeti snimiti jedan DVD i gledati ga u dvije prostorije istovremeno. To naravno ne možemo sa jednim diskom. I onda su hardverski proizvođači tokom godina pokušavali napraviti uređaje koji bi to omogućili. Međutim, kad bi neko čak i izdao neki uređaj na tržište, industrija zabave bi se opet digla na zadnje noge i rekla ne može, ne može. Tako da, s jedne strane, napola smo pobjedili, možemo gledati recimo filmove na Linuxu i na drugim operativnim sustavima na kojima nema komercijalnih proizvođača koji mogu proći cijeli postupak certifikacije da dobiju legalne ključeve, ali s druge strane, tehnologija se zapravo razvija tako da će nam vjerojatno Blu-ray diskovi donijeti opet jednu neslobodu, to jest nemogućnost da koristimo nešto što smo zapravo kupili. Vjerojatno će se onda opet morati pojaviti neki novi DVD John, informatički Robin Hood. Iako hakeri uživaju razbijati različite informatičke zaštite, nisu baš oduševljeni s onim što ih očekuje u bliskoj budućnosti. Pa ja bih htio reći da super, uspjelo nam je. Međutim, nisam sasvim siguran. Uspjelo nam je u ovom krugu. Zašto opet moramo imati sljedeći krug i ne možemo nešto naučiti iz ovoga je zapravo ono što me muči. Primjećujem da se ne može o hakerima pričati da se ne spomene Linux. Zbog čega? Pa zato što... Objasnite nama. Dakle, to koristimo Windowse. Stolman je spomenuo taj da je on počeo raditi na tome operativnom sustavu GNU. I iako je njima dobrano uspjelo i napravili su puno veliki komad, odnosno napravili su maltene sav operativni sustav, fali onaj jedan centralni, ali ipak jako važan sastojak, a to je jezgra, odnosno kernel operativnog sustava. I zapravo kad mi kažemo Linux, mi zapravo govorimo o samoj jezgri, dakle jednome nevidljivom dijelu operativnog sustava kojega računalni laik uopće niti jedan način ne može raspoznati na koji se jezgri trenutno operativni sustav nalazi, jer sve ono što mi vidimo okolo se nalazi zapravo dio GNU.
GNU softvera. Radi toga će nekakvi ono, GNU puristi, tipa Stallman sam, će čak inzistirati da se operativni sustav ne smije zvati Linux, jer Linux je zapravo samo jedan njegov važan, ali mali dio, nego da ga treba zvati GNU Linux. E sad, zašto se, kad sve skupa je ipak, kompletna hakerska kultura je na neki način trebala i taj zadnji sastojak, sastojak po kojemu se zapravo sve skupa zove, jednostavno jer smo tek u tom trenutku mi mogli dometi potpuno slobodan sustav koji je od početka do kraja nelicenciran, neovisan o ičemu drugome. Naravno, taj novi GNU Linux operativni sustav ili Linux operativni sustav je baziran na, i jako podsjeća, što i sami Stallmanov akronim kaže, na Unix, odnosno Unixoidni operativni sustav. Tako da se vrlo često i kompletna hakerska kultura se vezuje ne samo za Linux, nego općenito malo šire za sve operativne sustave bazirane na Unixima. Mm-hmm. Koja bi onda mogla biti razlika kulture korištenja? Evo imamo s jedne strane Windowse, s druge strane Unix, s treće strane ponešto bi nam to moglo reći o tome kako zapravo hakeri vide računalo, ne vjerojatno kao pisaći stroj kao što ga ja vidim ili slično. Pa da, ja mislim da je vjerojatno to najlakše objasniti preko, znači, kulturu korištenja, preko korisničkih sučelja. Znači, ono što se industrija jako trudila napraviti je nešto što bi mogli nazvati dami kultura, znači kultura glupana, i u stvari približiti računala na način da kažu vi možete biti totalni glupani i onda možete koristiti ovaj sistem. I on će se truditi da bude potpuno isti kao što je bila vaša pisaća mašina, ali u krajnjem slučaju poslovni ured. Tako da danas, kao koliko god subverzivni teroristi bili ili anarhisti koji se bore protiv korporacija, ono što ćete vi gotovo sigurno napraviti svaki dan, ako to želite raspisati, da ćete ući u poslovni ured koji ima svoj desktop, on ima svoje foldere ili mape, ima dokumente koje vi stavljate. U tom smislu se metafora fizičkog prostora poslovnog ureda ona je zadominirala i ljudi jedino tako i vide kako se mogu koristiti računala, i u tom smislu prihvaćaju da je računalo to koje uvijek treba biti što pametnije, a ti bi trebao biti što gluplji, ali nešto drugo ćeš u stvari raditi pametno, pa će to u stvari biti nešto što nije vezano uz sama računala. S druge strane, računalo može biti drugi čovjek u tom smislu, drugi kiborg. Mi s njim možemo razgovarati. To može biti govorna mašina. I ono što haker najčešće radi je da u stvari komunicira s računalom kao sa svojom ekstenzijom komunikacijskom. Znači, negdje ide u smjeru toga da komunicira s računalom gotovo na istoj razini. Haker se pokušava spustiti na nivo računala i pokušava dići računalo na nivo čovjeka, da bi eventualno jednog dana to bila stvarno govorna mašina u kojoj niko nije glupan, pa ni korisnik, ni računalo, nego da možemo ići negdje u smjeru koji je u stvari smjer beskonačnih mogućnosti, dok u smjeru glupana i nečeg jako pametnog, to u stvari i nije toliko beskonačna mogućnost, nego je to onda eventualno mogućnost do kud se sve može računalo razviti. Ja nekako vidim sistem računala i čovjeka kao to informacijski sistem u kojem i jedan i drugi treba biti pametan, a ne glup, i gdje u stvari iz tog sistema možemo napraviti nešto jako zanimljivo. Vjerojatno zbog toga hakeri i žele i preferiraju tekst ili govor puno više nego point and click. Znači, ono što ćete vidjeti najčešće krivo u filmovima je da je uvijek nekakav 3D tunel u kojem haker ulazi u ne znam šta, a može sa ne znam nekakvim Apple računalom srušiti vanzemaljski kompjuterski set. To su gluposti. Ono što najčešće kako izgleda hakersko sučelje, u stvari brdo teksta u kojem jako puno informacije dobivamo, a mjesto na kojem se pojavljuje grafika, slika ili video su mjesta na kojima je to i nužno, mjesto gdje u stvari jezik više nije dovoljan da bi nam dao upravo te informacije. Još uvijek smo nekako na razinu hardvera da nam je tastatura ta s kojom možemo najviše napraviti. U budućnosti, ako se ovako nastavi ova hakerska struja, vjerojatno ćemo dobiti i neke input uređaje u koje ćemo unositi na drugačiji način, i to je negdje gdje ja uopće vidim uzbudljivi smjer razvoja kompjuterskih. Ovaj dio u kojem me neko smatra za glupana mi jednostavno nije zanimljiv i zbog toga ne koristim Windows. Ali što god hakeri napravili, krajnji cilj upotrebljavanja njihovih dometa opet će biti na neki način, pretpostavljam, proširiti to među
glupe korisnike koji se zapravo ne žele baviti kompjuterima, nego žele, ne znam, pisati tekstove, gledati slike i po mogućnosti znati što manje o onom što ima unutra. Hoću reći, da li zahtjeva veliko vrijeme i angažman i zbog čega bi ljudi trebali uopće se baviti, ako bi se uopće trebali, po tvojom mišljenju, onim što je u kompjuteru, u programima? Pa, mislim, ljudi mogu odlučiti baviti se samo jednom stvari u životu i da ih ništa drugo ne zanima. Ne mora ih zanimati ni globalno zatopljenje, ne mora ih zanimati politička situacija, ne mora ih zanimati mediji u smislu čemu vjerovati, koje informacije su relevantne, koje nisu. To je jedan vrlo kompleksan informacijski sistem. To je sad dame kulture u širem smislu. Pa da, upravo to. Tako da uopće taj cilj da se ja bavim samo s jednom jedinom stvari, da imam tu komociju, da me ništa drugo ne zanima, je u nekom smislu i posljedica te dame kulture koja dolazi iz smjera računala. Ja mislim da ono što je najbolje, da se ljudi jednostavno nigdje u stvari ne tretiraju kao glupani, pa onda kad već nisi glupan, možeš izabrati da ne budeš glupan, ali ako te neko stavi u poziciju glupana, nekako si predodređen i u stvari moraš napraviti puno veći trud da prestaneš biti glupan, a čini mi se da i ako samo pišeš, da se stvari mijenjaju, znači da i pisanje u tom smislu sa razvojem informacijsko-komunikacijskih tehnologija, sa razvojem interneta, sa razvojem televizije, stvari se razvijaju i čini mi se da ni pisanje kao samo pisaća mašina više nije nešto što je zadnji domet nekog ko piše. Mm-hmm. Sve sam skužio, bar mislim. U samom slučaju, sada ste dobro došli u hakerski kamp Mate Crnogaća. Tri slova C u naslovu priloga zapravo su akronim engleskog naziva Chaos Communication Club, najstarije hakerske organizacije u Europi. Ponajviše njihovom zaslogom, svake se godine u okolici Berlina održava međunarodni susret hakera iz cijelog svijeta. Osim kampiranja i uživanja u prirodi, petodnevno je druženje ispunjeno brojnim predavanjima i radionicama. Sva se događanja uživo prenose putem interneta. Osim uvijek dobrodošle razmjene iskustava, sudionici kampa mogu naučiti kako, na primjer, izraditi antenu za bežičnu komunikaciju ili kako ukosnicom otvoriti lokot. Vrlo je zanimljiva komunikacija sudionika kampa s javnošću. Osim česti konferencije za tisak, u javnosti najviše pozornosti izazivaju svojim velikim projektima. Jedan od takvih bio je projekt Trepčućih svjetala iz 2001. godine. Naime, zgrada na poznatom berlinskom Alexanderplatzu poslužila je kao golemi računalni zaslon. Instalacija je zauzimala gornjih 8 katova zgrade. Prozori su obojani u bijelo i oživljeni s pomoću 144 žarulje. Svaka je žarulja bila spojena s jednostavnim relejom koji je palio i gasio struju. Od svakog relaja dugački kontrolni kablovi vodili su do kontrolnog centra koji se nalazio na 8. katu. U cijeloj zgradi bilo postavljeno više od 5 km kablova. Kontrolni centar sastojao se od 3 računala koja su bila međusobno povezana putem lokalne mreže. Svaki sustav imao softver kojeg su članovi kampa sami razvili. Od sumraka do zore neprestano je prikazivano nekoliko izmjeničnih animacija. Nudeći nekoliko opcija za sudjelovanje, organizator je pozvao sve zainteresirane da se uključe u projekt. Na internetskoj stranici ljudi su mogli dobiti detaljne informacije kako pomoću jednostavnog softvera izraditi nove animacije. Rezultati su se mogli slati putem e-maila, a najbolje animacije uvrštene su u listu izvođenja. Program se mogao koristiti i kako bi neki pojedinci mogli napisati različite ljubavne poruke. Nakon slanja putem e-maila, ta su se ljubavna pisma mogla aktivirati putem mobilnog telefona s pomoću osobne lozinke. Osobnu lozinku svaki sudionik dobio od organizatora projekta. Ta je usluga bila nevjerojatno popularna među stanovnicima Berlina. Stotine ih je slalo osobna ljubavna pisma. Ljudi su uživali u tome što su poruke mogli poslati kad god su to željeli. Za one koji nisu imali kome poslati ljubavnu poruku, organizatori projekta su omogućili i malo zabave. Naime, nakon što bi mobilnim telefonom nazvali središnje kontrolno računalo, prolaznici su mogli igrati poznatu računalnu igricu Pong. Igrači su obično igrali protiv računala, no ako je računalo nazvao još netko, ta je osoba zauzimala mjesto koje je inače kontroliralo računalo. Igra je trajala sve dok je veza bila uspostavljena. Nakon što bi svi igrači prekinuli vezu, računalo je nastavljalo prikazivati beskonačni arhiv posebno dizajniranih filmova. Tako bi bilo sve dok netko drugi ne bi nazvao i odlučio odigrati partiju Ponga. Sustav je funkcionirao besprijekorno. Ljudi bi svoje filmove ili poruke slali putem e-maila ili izravno nazvali sustav s pomoću mobilnog telefona.
Računalo u kontrolnom centru kontrolira listu izvođenja animacija ili reagira na dolazeće pozive, te u istom trenutku pokreće igricu Pong. Slike se neprestano šalju u kontrolno računalo matrice, koje je spojeno s relejima i koje je odgovorno za uključivanje i isključivanje pojedinih svjetala. Reakcija javnosti bila je nevjerojatno pozitivna. Poslano je više od 1000 animacija iz svih dijelova svijeta. 100 ljudi poslužilo se ovim projektom kako bi objavili svoja ljubavna pisma, a internet stranicu posjetilo je više od 250.000 ljudi. Mnogi su se pridružili slavlju tijekom posljednje večeri projekta, koji je neprestano funkcionirao 166 dana. Zadnjih nekoliko minuta emisije možda bi se mogli iskoristiti za, pa nazovimo to zaključkom. Postoji li dakle kakva ideologija nastala oko hakera? Veći dio njih smo do sada zapravo elemenata čak i vidjeli tijekom emisije. Međutim, kako bi mogli sumirati o čemu se tu u stvari radi? Točno. Dakle, u zadnjih nekakvih 10-15, ja bih čak rekao godina, da se taj oko slobodnog softvera se dobijamo nekakav način pokret, dobijamo ideologiju. I ono što je zapravo na neki način važno je, to je zapravo da se zagovarači slobodnog softvera vrlo često pomalo krivo, da bi učinili dobro, dakle da bi učinili recimo neku dodatni plus za slobodan softver, ali vrlo često naglašavaju da je slobodan softver tehnički kvalitetniji od zatvorenih vlasničkih proprietari, što kažu rješenja, što zapravo nije nužno. Naravno, nije nužno ni obratno. Jednostavno, softver, ono, 5% svakog softvera, svih programa valja i jednako je raspodijeljeno u vlasnički i slobodni softver. Na isti takav način vrlo često se poteže teza o tome kako je slobodan softver puno jeftiniji. Naravno, on čak i besplatan. Ali u posljedice nakon toga su da treba neko taj softver održavati, ljudi koji ipak, makar softver bio slobodan, znat čitati i modificirati njegov kod je netrivialno. Pa su ljudi koji to znaju napraviti nekad su prilično skupi, nekad su nedostupni. Tako da čak ja ne bih rekao da je nužno korištenje slobodnog softvera jeftinije nego korištenje vlasničkog softvera. Naravno, nije nužno ni obratno. Znači, nije ni jeftinije ni bolje, pa šta će nam onda? Ne, ali nije ni skuplje ni gori. Jednostavno, oni su tu negdje podjednaki. Mm-hmm. Ono, ovisi. Ono što je zapravo važno, što bi ja nekome volio naglasiti, da je tu u slobodnog softvera ima onu dimenziju koju vlasnički softver nema ni blizu. A to je zapravo taj čin davanja, taj čin dijeljenja, taj čin sudjelovanja u samom procesu. Gdje je možda sami čin, recimo to nekakve, ma ne, nije to požrtvovnost, ali toga nečega, da je zapravo izrazito važan i da je možda puno važniji nego sami proizvod. Tako da ne treba biti nužno vrhunski haker i imati vrhunska znanja da bi se moglo doprinati i slobodnom softveru i toj ideologiji, nego jednostavno može se biti, svatko može pripomoći koliko može i sami čin davanja, sami čin nesebičnosti, razmjene je zapravo ono što po mene čini novu pravu kvalitetu slobodnog softvera. Uh-huh. Postoje li neke druge branše koje su se inspirirale hakerima? Vidjeli smo da su hakeri inspirirali pravnim pravilima koje su zapravo više koristili za svoje nekakve potrebe u tom trenutku. Međutim, iz te hakerske ideologije, načina razmišljanja, da li su se vektori usmjerili? Pa hakeri su više posegnuli za pravnom, ono, čak ridikuloznom pravnom regulativom, nego što su se inspirirali, ali su se poslužili jednostavno tim instrumentima. S druge strane, velik broj inicijativa, pokreta, mislioca je uvidio da je hakerska kultura uspjela napraviti nešto što mnogi drugi pokreti nisu uspjevali, od avangardnih umjetničkih do avangardnih političkih. Znači da postoji neko mjesto resursa u kojem, koje je neiscrpljivo. Znači, hakerska kultura je proizvela resurs ideja, inovacija, softvera, koji je danas vrlo važan dio cijelog društva. Uspjeli su ga pretvoriti u resurs koji je neiscrpljiv, koji je za bilo koga, koliko god siromašan bio, i dostupan u tom smislu i koji ne radi nikakve razlike. Tako da su mnogi danas u stvari uvidjeli da su stvari koje nalaze u hakerskoj kulturi
u pokretu slobodnog softvera, nešto što bi rado prenijeli u druga područja. Tako da imamo primjere pokušaja da se to napravi u kulturi. To je Creative Commons licence, znači da se u glazbi, videu, fotografiji, književnosti, da se u stvari na sličan način pokuša ljude dobiti da surađuju i da to ne mora nužno značiti da će svi umrijeti od gladi. Upravo suprotno, upravo će se stvoriti nekav ekosistem koji jako dobro funkcionira. S druge strane, velik broj ljudi je u znanosti koja danas jako, i o tome smo isto pričali prije skoro godinu dana na rubu znanosti, koja je također ugrožena tom nekom dominantnom, tržišnom, komercijalnom paradigmom. I oni su također inspirirani hakerskom kulturom, kako da shakiraju ta mjesta blokade koja danas postoje u društvu. A meni možda najzanimljiviji teoretičar koji je nekako se približio, iako ne haker, približio hakerskoj kulturi je Mackenzie Ward, koji je napisao Hakerski manifest i koji tamo negdje provocira ne samo društvo u tom smislu što bi se moglo dogoditi, nego provocira i hakere, pa ih pokušava provocirati oko priče da hakeri najčešće se žele diferencirati na najvišoj mogućoj razini. Znači, hakeri će se uvijek dovesti u situaciju koju se ne slažu. Zato što uvijek postoji još jedna razina apstrakcije i sinteze na kojoj je moguće dovesti nešto gore ili jednostavno suprotstaviti nešto na što smo navikli, nešto što smatramo zdravo za gotovo. Znači, iz te kulture, da li je uopće moguće takvu jednu vrlo individualističku kulturu dovesti na razinu u kojoj će ona svjesna svoje snage i moći dati najviše društvu nazad. Znači, da li će se moći pretvoriti u nekakvu političku snagu u krajnjem slučaju koji će svoj sustav vrijednosti, svoje modele, organizacije, proizvodnje i uopće funkcioniranja, da li će moći gurnuti nazad u društvo i u tom smislu onda i društvo pomaknuti u onim poljima u kojima bi se to moglo dogoditi, a ne samo u stvari danas u polju proizvodnje slobodnog softvera, hakerske kulture i sličnih stvari. Dakle, to je pitanje, mogu li se hakeri korisno družiti? Kakav je odgovor? Da. Ok, toliko. Hvala Marcelu i Jalanu, našim vodičima kroz svijet hakera, kakav bi to ostalo svijet i bio. Bez hakera je dosadan, predvidljiv, čak pomalo i monolitan. A to ne smijemo dopustiti, zar ne? Čuvajte se i laku noć.